Mi kada govorimo naravno o upalama zglobova i kao i svim ovim ostalim bolestima, nije poanta da se nemilice pije kava pa da će to nama pomoći. Upravo istraživanja nama pokazuju da neumjereno pijenje kave će nama definitivno pogoršati simptome artritisa. Iako to situacija nije naravno vezana uz svakog pacijenta osobno ili svaku osobu koja ima artritis, međutim u velikoj većini slučajeva neumjereno pijenje kave će vama pogoršati simptome artritisa. Međutim, umjereno pijenje kave je čak preporučljivo kod osobama koje imaju artritis, jer mi kada govorimo o umjerenom pijenju kave, govorimo otprilike do maksimalno 2 šalice kave na dnevno. Isto tako, morate obratiti pažnju na unos kofeina i specijalno vi kada pijete određenu vrstu kave, nemojte je puniti sa prekomjerno sa šećerom i sa ostalim mogućim kalorijama koji idu u kavu. Ono što bi ja vama preporučio da pijete crnu kavu, da ju pijete umjereno ukoliko imate tegobe naravno u zglobovima i s druge strane pijete maksimalno 2 kave dnevno.